Zabrana izvoza peleta koju je Savjet ministara BiH uveo prošle godine i dalje je na snazi, što je, kako tvrde proizvođači, dovelo do katastrofalnog stanja u njihovim preduzećima. Zbog toga, kako navode, mnogi gase proizvodnju ovog energenta i zbrajaju štetu, pa su najavili tužbe protiv nadležnih. Zabrana izvoza peleta koja je i dalje na snazi dovodi nas na ivicu propasti. Kategorični su proizvođači. Stanje je katastrofalno. Znate, više puta smo to govorili, spominjali i upozoravali da ćemo doći u ovu situaciju. Jednostavno neodrživa je više proizvodnja. Nemamo prodaje na domaćem tržištu. Sprečen nam je izvoz peleta. Pale su cijene i na ino tržištu, sad je upitno i tražnje je pala sa ino tržištu. Upitno je kome ćemo prodati. Jednostavno, proizvođači peleta imaju problem sa opstankom. I kada 31. januara istekne zabrana izvoza ovog energenta, kaže Ivanović, pitanje je da li će imati kome da prodaju svoj proizvod, jer se u prethodnim mjesecima Evropa snabdjela peletom iz drugih zemalja, čak iz Indije i Južne Amerike. Zato najavljuju tužbe. Mi ćemo pokrenuti tužbu proizvođača peleta protiv institucija sa ciljem naknade štete. Znate, štete su ogromne za proizvođače peleta. Nekako smo mi čitavo vrijeme pokušavali naći zajednički jezik, a stalno je ta medijska oštrica bila usmjerena na nas i stalno su mi prozivani, iako smo najmanje krivi za ovu situaciju. Mislim, svjedoci smo da su svi zavisni troškovi u proizvodnji peleta, pa i u svemu ostalom, poskuplja. Izgleda da je pelet jedini problem u ovoj državi, znate. Država je, smatraju ekonomisti, krajnje nepromišljeno uvela zabranu izvoza, što će ostaviti ozbiljne posljedice na domaće proizvođače. Mi smo zabranili izvoz peleta, nismo definisali one koji su sa stabilnim dugoročnim ugovorima, nismo definisali visoki kvalitet peleta koji treba prodavati, na kraju krajeva ne bilo šta, nego baš taj dobar i kvalitetan pelet. I s treće strane, vidjeli smo da će izgubiti tržište ti isti proizvođači. Time smo praktično jednom odlukom doveli u pitanje budućnost uopšte proizvodnje peleta i isporuke iz Bosne i Hercegovine. Jer kad ne možete da isporučite, doći će neko drugi. Ministar spoljne trgovine Staša Košarac i tadašnji član predsjedništva BiH Milorad Dodik u prethodnim mjesecima su pominjali omogućavanje izvoza ovog proizvoda, međutim u decembru prošle godine odlazeći sastav Savjeta ministara BiH je na telefonskoj sjednici odbio ukidanje zabrane izvoza peleta zbog nepostojanja konsenzusa.